to je to fazi. I kad će to krenuti? Vi ste se prijavili da učinite, kada? Ne znam. Što kaže vaš upravitelj? Što kaže? On je to rekao što vam ja sad govorim, da smo se prijavili da učinite. E pa nam odgovorio kad će krenuti projekt. On vodi tu brigu sa odjelom za prostorom. Upravite zgrade, kasno mi nam upravite. E, onda će vam kasno, vam mora dati kvotu, dati da... Oprostite, to je naš predstavni zgrade. Trokutan, trokutan. Trokutan je upravite. Ja se sjećam da ste rekli trokutan. Ne, kasno. Na prošlom spremljenju je bilo trokutan. Ne, to ste vi nešto priročili. Ja znam trokutan. Pa cijeli život plaćamo, nema prije. Jasno. Za fasadu je bilo, nije fasadu. Točno je, gospođa Nada Brusić, je zapisano. Suvlasnici zgrade dali su zahtjev u grad za uređenje fasade prije 3 godine, još bez odgovora. Da. Moli se da se prošle za ti zahtjev, upravitelj zgrade je kasnije. Je li vam kasnije javio povratno? Ne. Ništa. Ne. Onda ću vam ja javiti sud. Da. Dobro. Samo ćete poslije ostaviti kontakt broj telefona. Poslije. Može. Molim vas. Da, samo to je predstavnik zgrade je moj susjed, ne znam njegovu pravilu. Ja ću vama javiti. Da, može. Hvala. Dobro. I vi ćete samo poslije ostaviti kontakt, molim vas. Molim? Samo ćete poslije ostaviti kontakt. Aha, dobro. Može, okej. Okay. Evo, hvala vam, izvolite dalje. Izvolite. Dobro, ja. Dobro, ja sam htjela zamoliti, jer čula sam da to ide preko mjesnog odbora. Možete za ulicu različe. Molim, gospođa Olivera. Olivera Jović. Olivera Jović, da. Ja stavim tu iznad restorana Milan i hotela Milan. Aha, dobro. Znači, u staroj Milanovoj kući. Dobro, recite. I nemamo uličnu rasvjetu. Znači, imamo ulicu, imamo asfalt. Koja je to adresa? Stoja 6. Stoja 6. To je između broja 12 i 14 uz brdo gore. Dobro. Ne može se tako naći 6 lako. Dobro, znači... dakle, na idućem susjetu ćemo točno znati što je s tom ulicom, u smislu jedi u programu. Ja to nisam još tražila. To nisam tražila preko mjesnog odbora? Ne, to sad je mjesni odbor. Ne, inače. A ne, ne. Dobro, dobro, okej. Jer to potrebno, imam turiste i tako, mislim i mrak je totalno. Uvratno ćemo vam javiti, imamo dosta situacija u gradu sa rasvjetom. Zaista, puno situacija, dobar dan. Pa ćemo vidjeti, dobar dan. Evo, hvala. Pa ćemo se idući, kuće je dobro. Dobro. Može, dobro, hvala. Izvolite dalje. Neće. Izvolite. Dobar dan. Bog. Reda zvone i zašto sam redio rasvjeta ovdje, tu Agnana 14. Kako? Agnana. Dobro. Kako i mi isto nema rasvjeta? Rasvjeta, da. Nema uopće rasvjeta? Nema ništa. Dobro. Kako to da to nisu postavili? Ne znam, stvarno. Dobro, provjerit ćemo. I da vam kažem, radim na Muzilu i tamo isto da nema ista rasvjeta. Gdje je, oprosite? Kad sjeti na Muzilu. Ona cijela cesta. Da, to moramo vidjeti, jer je u planu građenja, teško mi sam govorio na to pitanje. Znate, stvarno... Znate, tu dolaze, donji pored. Kako je strofa šiva? Da. Sve okolo nama. Samo pored. Okej, to je, hvala. Dobro. Ja sam se zapisao... Ja sam se ispričavam, kako ime i prezime, molim vas? Predrag Zvonek. Kako? Zvonek. Predrag. Da. Hvala. Ja sam samo na gospodina Zvoneka nadovezala, jer to se tiče i moje zgrade, isto tako mračno je, nema svjetla, to je ova ulica ovako. Da. Tu stvarno bi trebalo bar 2 žalude staviti i mi idemo pješati tamo auta, to je slijepa ulica za aute, nego samo za stanare koji žive u toj ulici, ali idemo mi kao pješaci i stvarno je što ne znam. Evo, molim vas sve. Evo, vi ćemo vidjeti što ćemo napraviti, pa ćemo vam javiti. Izvolite, dalje, Aleksandra. I ovo javna rasprava ili nije? A da, ako gospođa neće. Okej. Okej. Što se tiče pročistača, mislim. Dobro. Sad, ako pročistač, stavimo s ovim zgradom... Oprostite, ne čujemo ništa. Gospođa, ispričavam se. Na krivog svao mjesto. Vi ste htjeli u Polikar, Sisvac? Mi trebamo u Sisvac, izvajte, da. A vi možete osoba postaviti pitanje, znate? Ne možete se, možete postaviti pitanje i ovdje. Dobro, znači, ali mi ćemo sa susjedima. Aha, onda tamo smo poslije, da. Izvolite. Što se tiče pročistača. Dobro. Ako pročistač stavimo opet na mjesto gdje je bio prije, to je stavno kanalizacija, bude izlazila, opet na mjestu gdje je izlazila prije, pa se na rivi mora ostavljati pročistač, dobit ćemo jednaki smrad.
da bi se mogao postaviti pročistač, on mora ići van bale. Znači, treba napraviti dalekovod koji neće biti pun plina, nego pun fekalija, da se to može razgrađivati na otvorenom moru. Pročistač ne može ići u i neću diskutirati. Znači, došla sam... Je, to je u redu. Mi ćemo napraviti tematsku sjednicu ovdje zbog građana na tu temu. Ma ne treba uopće. Sa cijelim prikazom kako će izgledati pročistač. On mora ići van malo, malo ne, neće. Razumijem, dobro, u redu. Onda što se tiče dječjeg parka i igrališta. Samo gdje? Dvije godine već, Filipe. Gdje? Lusjeva. Nije Lusjeva. A, ono se vodi drugčije. Nije čak i dvornička. Dobro. Dobro, ovo je rasprava i među vas. Greta Grim, samo me zanima, zadnja strana crkve Gospe od mora. To su da se... stube. Da. Mi smo pisali Ministarstvo kulture, jer to je državno, to je ministarstvo zaštićeno, je izgleda. Čini mi se jedan ili dva puta čisti taj prostor, izgleda očerno, slažem se, i zapuštene te zgrade i razrušene, je pravo tako je.
to je pod zaštitom i čekam odgovor ministarstva, kako sam ja uskoro brzo u Ministarstvu kulture, već smo o tome razgovarali, opet ću otvoriti tu temu. Evo, to treba baš konzervatorski napraviti, ali to je odlično pitanje. Hvala. Izvolite dalje. Evo ja ću, ako nema ništa, poštovani dragi gradonačelniče, zanima me, mi građani smo dosta uzbuđeni jer to će se nama isto desiti na Stoji. Ja sam inače dugogodišnji stanovnik Stoji, među sam tri najstarije osobe u Mario Lusi. Pojavilo se da će se naplaćivati parkiralište na Verudeli. Ja u ime građana se ne slažem da se naplaćuje to parkiralište, sutra ćete ga, ne vi, nego službe će ga naplatiti na Lungomare, pa onda na Valkane, pa na Stoji. Recite nam nešto, da, zašto će nacrtati linije i naplatiti nam parkiralište koje je već dugo godina. Ja sam bio tamo i taksi vozač i znam sve o tom parkiralištu. Za građane Pule je sezonska karta 5 eura, znači za cijelu sezonu. Dobro. A za turiste će biti više. Će biti satna karta, ne sezonska, satna. Satna karta. I to pošteno. A tamo je ljeti 80 do 90% stranih auta. Zašto bi se turisti besplatno parkirali do plaža? Slažem se, ali vi ćete nama, građanima, to naplatiti. Da, ali zato što tako sustav funkcionira. Kako ćeš onda... Ja sam vama predložio kako ćemo riješiti sustav parkiranja. Poklonio sam vam 21 točku u kojem sam vam objasnio kako ćemo riješiti parkiranje. Svi stručnjaci u parkiranju, nisam ja ni u prometu. Znaš, ali Australija je, gospodine gradonačelniče. Zašto ne biste u zoni 1 napravili sat vremena parkiranje besplatno? U zoni 2, 2 sata, u zoni 3, 3 sata, u zoni 4, 4 sata. Koja je ono zona? Je, slažem se, ali... I mi ćemo taj novac koji dobijemo od turista, to je... Sagraditi toalete. Dati ili u kulturu, ili u socijalu. Dobro. I ja sam plan. 5 eura dnevna. Ne, za cijelu godinu dana. Za cijelu sezonu. Da. I recite mi, gospodine gradonačelniče, šta će biti, pošto našem mjesnom odboru, kao što Verudi pripada, Verudela i tamo cijeli, šta će biti sa Muzilom? Sa Muzilom. Kako, sigurno ste nešto razgovarali. Nama država ustupiti Muzil, da bude otvoren građanima, da bude oaza mira, da tako kažem, iako ti želiš, kao kažeš, da pripadne i mjesto drugu Stoja, bit će da. Ja vam se zahvaljujem u ime svih građana Pule što ste nam u roku od 24 sata poklonili dva lokota i lanac. Hvala vam. Treba povada i dobro. Da, naravno. Hvala vam. Okay, dalje pitanja. Ono što želim ponoviti, dakle, svakih mjesec dana budite slobodni pitati, kao što je kolega pitao, gospođa i tako dalje. Ovo je odgovori koji mogu biti brže, će biti brže, tako da oko toga nema problema. Rekli smo kasno, imamo temu, jer tako to ćemo vas komunicirati. Tako da evo, da pač imamo zapisan, ja dobijem zapisnik, evo sa predsjednicom sam uvijek u kontaktu, što to treba. Mi ne možemo sve napraviti u 4 godine, da ćemo se o sebe da puno toga sredimo. Očito je puno nereda u prostoru, od rasvjete, odpada i tako dalje. Ali na nama svima je da radimo. Evo, ja sam tu na raspolaganju, svi moji mail imate. filip.zorica@pula.hr, mnogi imaju mojeg telefona. Stojim na raspolaganju što imate. Ja moram pohvaliti našu predsjednicu mjesnog odbora. Jako se trudi, puno je čini, koliko god je dnevna noć, stvarno, nemam riječi. Malo ih se trudilo ovoliko koliko ovo. Nije ona njegova, ona IDS-ova. Nema već. Dobro, ali nema već, ja sve znam. Da. Ja. Da li je ona ovo ili ono, ona... Radi kako... Ja bih vam zamolio, budete slobodni kao što je gospođa Munevera. Dakle, zapišite, donesite ovdje, da ćemo vaše komunicirati. Pokušat ćemo zaista sve teme, nekima su sitne teme jako važne. Znate, ta jedna lapadina puno znači. No. Prema tome, ali ću vam ja isto tako reći realne odgovore. Ta ulica može ove godine ili u planu do godine, bit ću vam realna komunikacija, jer moramo problem riješiti. Ali imat ćete priliku, svi odgovore će biti transparentno vani i pitanje je odgovor, to ću zamoliti predsjednicu mjesnog odbora i tajnika, neka ljudi vide i onda rješavamo jesmo li odgovorili, zašto niste odgovorili, mi za to dobro. Hvala vam svima. Evo, vidimo se za mjesec dana. Evo, još se možda malo podužiti, imamo dalje mjesne odbore. Hvala vam svima, vidimo se. Hvala vam, gradonačelniče. John Wall.